što je neoplazma mozga neoplazma mozga poznata kao tumor na mozgu je abnormalnih stanica koje potječu iz moždanog tkiva ovisno o tipu tumor mozga može biti benigni ili zloćudni u svom sastavu liječenje ovog potencijalno ozbiljnog stanja ovisi o nekoliko čimbenika uključujući položaj tumora i često uključuje kiruršku eksciziju rasta kao i primjenu kemoterapije i terapije zračenjem. Komplikacije povezane s ovim stanjem ovise o mjestu tumora i mogu uključivati napadaje, kronične glavobolje i oštećenje vida. Unatoč različitim manifestacijama povezanim s neoplazmom mozga, podrijetlo njezina prikaza općenito spada u jednu od dvije kategorije. Oni koji potječu iz moždanog tkiva nazivaju se primarnim tumorima i mogu biti benigni, nekancerogeni ili maligni. Kancerogeni u sastavu. Kada se tumor formira unutar mozga u prisutnosti postojećeg raka u drugom dijelu tijela, smatra se da je metastazirao iz izvornog raka da postane sekundarna neoplazma mozga i da je maligna nema poznatog uzroka abnormalnog razvoja stanica povezanih s nastankom primarne moždane neoplazme. Općenito, primarna neoplazma može se formirati unutar stvarnog moždanog tkiva ili njegovih potpornih tkiva, kao što su meninge. Organi u neposrednom području, uključujući pinealne i hipofizne žlijezde, također mogu ugostiti početni razvoj primarne moždane neoplazme. Smatra se rijetkim stanjem primarni tumor na mozgu općenito je nazvan po sastavu stanica kao što je meningioma ili pineoblastoma. Iako je poznato da je većina sekundarnih neoplazmi metastatske prirode, neke se mogu formirati u prisustvu nedijagnosticiranog raka. Kod većine pojedinaca formiranje neoplastika nastaje zbog agresivnog postojećeg maligniteta kao što je rak debelog crijeva dojke ili pluća Postoje neki slučajevi u kojima prisutnost tumora na mozgu može poslužiti za ukazivanje na postojanje raka koji je do tog trenutka ostao nedijagnosticiran Općenito osobe s neoplazmom mozga će razviti senzornu disfunkciju poremećaj vida, sluha i govora uobičajeni su znakovi prisutnosti tumora na mozgu neki ljudi mogu iskusiti psihološka pitanja koja su prisutna kao nepredvidiva raspoloženja ili promjene osobnosti postupno pojavljivanje paralitičkih osjećaja u udovima ili napadajima također se može razviti kako se tumor sazrijeva dodatni znaci možda ne neoplazme mogu uključivati oslabljenu spoznaju kroničnu mučninu i povraćanje i upornu glavobolju nakon početne konzultacije i fizičkog pregleda, osoba se obično učuje na daljnje diagnostičko testiranje. Pojedinci se mogu podvrgnuti nizu slikovnih testova koji često uključuju snimanje magnetskom rezonancijom, magnetska rezonancija, i pozitronska emisijska tomografija, PET, i kompjuterizirana tomografija, CT. Iako je veliki dio testiranja snimanja na područje glave i vrata, može se provesti procjena ostatka tijela kako bi se provjerila abnormalnost koja ukazuje na malignitet. Neurološki pregled koji procjenjuje prika senzornih i motoričkih sposobnosti pojedinca općenito je standardni postupak. Dodatno, može se uzeti biopsija stereotaktičkom iglom kako bi se dobio uzorak neoplazme i okolnog tkiva za daljnju analizu. Liječenje tumora mozga ovisi o više strukim čimbenicima, uključujući položaj i veličinu tumora. Prvi korak bilo kojeg pristupa liječenju često je kirurška ekscizija abnormalnog rasta. Kada je tumor operabilan, što znači da se nalazi u području mozga koji vodi do izrezivanja, uklanja se zajedno s nekim od okolnog tkiva koje se može poslati na daljnju laboratorijsku analizu. Ako je tumor neoperabilan, što znači da bi njegovo izrazivanje bilo previše rizično, mogu se provesti druge mogućnosti liječenja. Terapije, kemoterapije i zračenja se općenito primjenjuju na cilj eliminiraju sve preostale malignitete, kao što je preostali dio tumora. Primjena kemoterapije može se odvijati oralno i intravenozno i uključuje upotrebu lijekova za uklanjanje postojećih stanica raka. Pojedinci koji se podvrgavaju kemoterapiji općenito imaju nuspojave koje mogu uključivati mučninu, povraćanje i umor. Radioterapija uključuje korištenje visoko koncentriranih energetskih valova za uništavanje stanica raka. Kada se koriste za liječenje neoplazme mozga, nuspojave povezane s terapijom zračenjem ovise o methodi primjene i mogu uključivati umor i upalu na mjestu primjene. Dodatne mogućnosti liječenja mogu uključivati uporabu radiokirurške terapije i terapije specifične za rak. Usprkos nadimku, radiokirurgija nije operacija, već jedna terapijska terapija. Za razliku od tradicionalne radijacijske terapije, radiokirurgija uključuje koncentriranu dozu zračenja koja može uzrokovati naglašen umor i mučninu. Terapija lijekovima uključuje davanje dodatnih lijekova, sličnih onima koji se koriste tijekom kemoterapije. A koji su dizajnirani za ciljanje i uklanjanje ostataka stanica raka